što može izazvati stalan kašalj. Konstantni kašalj se obično smatra stanjem koje traje više od nekoliko tjedana, a može biti uzrokovano refluksom kiseline, pušenjem, astmom, plućnim bolestima i određenim vrstama raka, pluća. Ponekad se može razviti manja bolest kao što je obična prehlada ili gripa, što može pogoršati ova stanja i dovesti do stalno kašlja. Drugi put, kašalj se razvija tijekom vremena i postaje sve izraženiji kako vrijeme prolazi. Uzroci stalno kašlja obično imaju jednu zajedničku stvar. Sve one uključuju nešto što blokira dišne puteve u plućima, što rezultira kašljanjem, što je način na koji ljudsko tijelo pokušava ukloniti blokadu. Većina uzroka kašlja je privremena, kao što je kongestija prsno koša u hladnog ili kratkog udisanja dima. Stalni kašalj je obično uzrokovan ozbiljnim stanjem, kao što su velike količine katrana ili sluzi u plućima ili aspiracija. Jedan od uzroka stalno kašlje je pušenje. To se obično naziva pušačkim kašljem i uzrokovano je nakupljanjem katrana i sluznice u plućima dokle god osoba nastavi pušiti, dosljedan kašalj se može nastaviti tijekom cijelog života. Ako on ili ona uspiju prestati, često se pluća mogu regenerirati i kašalj se može povući od nekoliko mjeseci do nekoliko godina nakon prestanka, pušenja. Određena medicinska stanja, kao što je astma, također mogu uzrokovati stalan kašalj. Bolest pluća je još jedna mogućnost, kao i određene vrste raka. Zapravo, kronični i teški kašalj je jedan od primarnih simptoma raka, pluća. Može ga pratiti bol u prsima i piskanje, iako ponekad nema simptoma u vrijeme postavljanja diagnoze. Refluks ili aspiracija hrane u pluća također mogu uzrokovati stalan kašalj. Ponekad se to može liječiti dijetom i lijekovima, a kašalj se može smiriti drugi puta operacije svibanj biti potrebno, ili hrane i pića svibanj trebate biti obložen da bi ga se vratio gore i na dišnih puteva. Svaki put kad kašalj traje više od jedan ili dva, prije svega ako je ozbiljan i popraćen sluzom ili bolovima u prsima, liječnik bi trebao biti konzultiran kako bi se isključilo ozbiljno zdravstveno stanje. Mnogo puta postoji i jednostavno objašnjenje kao što je dugotrajna alergija zbog okoline. U nekim rijetkim slučajevima kriva je potencijalno opasna za život, a liječenje će morati započeti brzo.